Ova vijest je vruća. Navijači Hajduka Split, jeste li spremni za novosti koje će uzdrmati temelje našeg voljenog kluba? Eto, tržište transfera ove zime obećava biti uzbudljivo u našem timu. Čujemo glasine koje će digati svakog navijača na noge. Dvojica naših igrača, čija imena odjekuju hodnicima Poljuda, mogu biti spremni za nove izazove. Tko su oni? I kamo idu? Ne propustite ništa. Ako još niste dio naše zajednice, pritisnite odmah tipku za prijavu i pridružite nam se. Sada idemo na vijesti, a čini se da Hajduk prolazi kroz preokret ove zime. Mislav Karoglan ima prepunu ekipu na nekim pozicijama, što znači da su promjene na putu. Tino Blaž Lauš, ovaj mladi talent od 22 godine, jedva je imao priliku sjati ove sezone. Sa samo 5 utakmica i skromnih 13 minuta na terenu za Hrvatsku nogometnu ligu, traži više akcije. I eto, Široki Brijeg se pojavljuje kao opcija. Jeste li znali da je već igrao za timove kao što su Posušje, Velež i Istra 1961, to je izvijestio Germanijak. I to nije sve. Napravite pauzu i ostavite like ako želite biti u toku s ovim promjenama prije svih. Sada hajdemo pričati o Ivanu Dolčeku. Taj se ime više čuje, zar ne? Imao je problema s ozljedama i, iako je talentiran, nije postao prvi izbor Karoglana. Kruže glasine da bi se mogao vratiti u Slaven Belupo 6 mjeseci prije isteka ugovora. Sjećate li se njega kako sjaji u pripremi Ivana Leke? Mislili smo da će razvaliti, ali stvari nisu tekla dobro. Čak i tako može biti ključni igrač u Koprivnici, posebno ako Arber Hoxha ode, koji je na meti Dinama i čak stranih klubova. S odlaskom ove dvojice otvara se prostor za dolazak novih pojačanja. Pa, što mislite da će se dogoditi? I ne zaboravite, prijavite se na kanal da ne propustite ni jedan detalj ovih prevrata u Hajduku Splitu. Ostavite u komentarima svoja očekivanja i prognoze za sljedeće poteze našeg dragog tima.